moji, bilo bi dobro s vremena na vrijeme povjeriti svoju vjernost Evanđelju. Jer mi tako slušamo. Nedalje se nižu, vrijeme prolazi, to se negdje pozdravljamo na cesti, na nogostupu, ali što se mijenja? Najčešće onda se čuje ona poznata rečenica koju možda i ja sam izgovaram. Pa dobro, ja to već znam, čuo sam to 100 puta. Međutim, dragi moji, Evanđelje znači radosna vijest koja pruža snagu spasenja. Ako živiš to Evanđelje svakodnevno, ne tada kada tebi paše ili kad si u nekoj stisci, nego svakodnevno, od A do Ž, živiš Evanđelje. Pogledajte sami, sve više razvoda, razbijenih obitelji, svađa među ukućanima, nastradale djece u obiteljskim konfliktima, u školi, na fakultetu, stalno neke svađe. I tako bih mogao sve do kraja nabrajati, stalno nešto. Pa onda ja se pitam, ako 100 put čuo sam Evanđelje, ako već znam što će sada svećenik pročitati, ako već sve znam, onda zašto zlo među nama? Zašto? Sveti Pavao se u poslanici Galaćanima, to je današnje drugo čitanje, obraća mladoj crkvi. Ali opet, on se obraća i nama. On se obraća tebi, on se obraća meni. I kaže, čudim se da od onoga koji vas pozva na milost Kristovu tako brzo prelazite na neko drugo evanđelje koje u ostalom i ne postoji. Postoje samo neki koji vas zbunjuju i hoće prevariti evanđelje Kristovo. Dakle, druga radosna vijest, dragi moji, ne postoji. Samo postoje ljudi koji nas zbunjuju. Pogledaj sad sam u svom životu. Možda ima takve osobe koje te zbunjuju. Možda ti sam si povjerovao nekom drugom evanđelju koje uopće ne postoji. I pretpostavljam da sada možda uzdišeš. A joj, pa što ovaj hoće od mene? Idem u crkvu, ponekad slušam. A dobro, ponekad se izgubim. Ali uglavnom sam tu. Pa što onda? U Kafarnaumu, to je izvješće današnjeg evanđelja, dogodilo se nešto što bi u svakomu trebalo biti poticaj. Tu je živio Isus. Mnogi su ga slušali, vidjeli što je činio Isus. On je živio kod Andrije i kod Petra. Tamo je uzdravio i Petrovu punicu. I ti mnogi ljudi su prepoznali snagu koja je izlazila iz Isusa. Događaj koji opisuje Luka u današnjem odlomku zadivio je samoga Isusa. Ja sam se danas pitao, je li moguće da Isus, da postoji nešto što bi moglo zadiviti Isusa? Pa postoji. Kaže Luka, vjera rimskog satnika. Ona je zadivila Isusa. Postoji još jedan događaj iz Markova evanđelja, to je vjera Sirofaničanke, kada je došla poganka moliti za ozdravljenje svoje djevojčice, svoje kćerkice. Tada Isus isto se čudio i zadivio kada je čuo njezinu i vidio njezinu vjeru. Ali to da se žena onako povjerovala i oduševila za Isusa, to uopće nas ne zbunjuje. Jer kad mahom pogledamo i ovdje, onda pozitivna većina to su žene u ovoj crkvi. Muškarci su negdje drugdje. Ali žene su tu. Nas bi trebalo zadiviti u ovom trenutku da je Isusu povjerovao vojnik. Visoko vojničko lice, kapetan, satnik. To bi nas trebalo sad zadiviti. Ne znam, kad se govori vojnik, kad se govori kapetan, onda sa kakve riječi mogu doći na pamet. Jer tako se to povezuje sa nekim našim iskustvima, negativnim iskustvima iz života.
nikoga ne trebamo vrijeđati, se ne radi uopće u tome, nego neko smo tako navikli. Onda taj satnik prema tome jednostavno morao biti neprijatelj, zapravo bio neprijatelj židovskog naroda. Taj satnik, on se klanjao rimskim bogovima, mnoštvu bogova. I sigurno kao i svaki vojnik morao biti drzak i nepristupačan. Jer rimski vojnici su bili poznati po svojoj drskosti. Zato kad su bičevali Isusa, onda je istaknuto njihova strogost i drskost. Morao je podcjenjivati druge. I povrh toga svega u svojim rukama imao vlast nad drugim ljudima. Dragi moji, mi bismo ga odmah osudili. Ovaj ne može, ovaj ne smije, ovaj je loš, ovoga treba odbaciti jer je takav. A ne poznamo ga, ali on je takav. Zato danas Sveti Pavao govori u drugom čitanju u knjizi, u poslanici Galaćanima, da ja o meni, ako želim udovoljiti ljudima, ja o meni, ako stalno se opterećujem s tim što će ljudi reći za mene, ja o meni, kaže Sveti Pavao. Zato nije važno što ljudi govore, jer možda ti zbog toga ne možeš izaći iz kuće. Možda ti zbog toga ne možeš izaći na ispit. Možda ti zbog toga ne možeš naći posao. Ne znam. Međutim, taj čovjek, kapetan, satnik, ima veliko srce. Može se reći da je on div sa golubinim srcem, sa srcem koje voli i koje ljubi. On voli ljude. Stalo mu je do njegova roba. Baš do roba. Iako tu u tekstu piše sluga. Tada robovi su se ubrajali samo u inventar, kao stvar. A njemu, tom vlastodržci, je stalo do toga roba. On se brine kao otac za svoje dijete, koji ide kod liječnika kad dijete se razboli. Isto tako i ovaj sada, za svoga slugu. On traži pomoć kod Isusa i time pokazuje svoju vjeru, ističući snagu Isusovih riječi, koje vam preporučujem da često ponavljate. Samo reci riječ da ozdravi sluga moj. Jer možda i ti, brate i sestro, imaš nekoga za koga bi trebao šapnuti Isusu danas. Isuse, samo reci riječ i bit će zdrav tvoj prijatelj, moj muž, moja žena, moj zaručnik, moja zaručnica, moja baka, moj otac. Židovi kažu za satnika da je dostojan, jer je im izgradio sinagogu, zato bi Isus trebao otići kod njega tamo u kuću. A sam satnik, kao što čitamo, kaže za sebe, ja nisam dostojan. I na prvu ništa nas ne zbunjuje uopće u tom tekstu, jer mi to ne možemo sad vidjeti, ali sad ću vam nešto pokazati. Dostojan i dostojan u ovom tekstu Evanđelja, to su dvije različite riječi. Prva se riječ koristi u Lukinom Evanđelju, kada Židovi kažu za satnika da je dostojan, u trenutku kada rasipni sin kaže: Oče, nisam dostojan zvati se tvojim sinom. I druga riječ se koristi na početku Lukina Evanđelja 3.16, kada Ivan Krstitelj govori: ja nisam dostojan odriješiti mu remenje nas na obući. I to govori o Isusu. To je bio posao roba. Pogledajte sada što se događa. Taj satnik, taj koga možda smo za na prvu ruku otpisali, jer je bio drzak, jer je bio onakav, jer je bio ovakav, on zapravo ima veliko srce. I taj satnik, on postaje ponizan, poput roba, poput sluge. I ispoveda svoju vjeru, jer je on zapravo dijete
očevo dijete koji ima pravo na njegov zagrljaj. To je poruka svima nama. Svatko od nas ima pravo na zagrljaj Boga u Isusu Kristu. Vjera i poniznost, to su poruke današnjeg evanđelja. Brate i sestro, za tebe i za mene, kojima bi se trebao zadiviti. Vjera i poniznost. Možda i tebe netko osuđuje i govori kako ne valjaš i za ništa si. Onda trpiš nepravdu zbog toga. A možda si i sam primijetio da se ponašaš kao onaj koji stalno izdaje zapovjedi i zahtjeva sve od drugih, samo ne od sebe. I spoznaješ sam da si drzak i na drugim i da drugima nije lako živjeti s tobom. Ne računaš s drugima jer oni nisu tebi dostojni. Promotri dobro, brate i sestro, lik bezimenog satnika. Možda trebaš zahvaliti Bogu na svim nevoljama, jer uvijek nakon toga dolazi oslobođenje. Jer svatko od nas ima nekoga tko ga jednostavno proganja u mislima, u kritikama, u stalno nekim kao šalama, ali to uopće nisu šale. To je ispoljavanje, na primjer, ljubomore i zavisti prema tebi. Svatko od nas ima takvog nekoga u svom životu. I vi dobro osjećate i vjerujem da prepoznajete takvu osobu. Zato zahvali Bogu na toj nevolji, na toj nemoći, na toj slabosti. Jer iza toga svega uvijek dolazi oslobođenje, sloboda na koju si ti, brate i sestro, pozvan. Ili poželi Isusov dodir sa sviješću da si Božje dijete. Postani sluga drugima poput roba. Znam da uopće neće to biti lako, ali i sam je Isus postao sluga, kao onaj koji poslužuje, ne kao onaj kome se služi. Znaj da je Isus već na putu prema tvom srcu. On želi, uči. I ako ti njemu kažeš onu satnikovu rečenicu: Gospodine, nemoj se mučiti, slab sam, nisam dostojan, ne vrijedim ništa, nisam uspio, ali on želi ući u tvoje srce, on želi ući pod tvoj krov. I vjeruj u to, jer zapravo na kraju krajeva ti si taj div sa golubinim srcem.